Europska unija je nadnacionalna zajednica europskih država čija članica je Republike Hrvatske od 1. srpnja 2013. godine. Koristi za Hrvatsku od ulaska u Europsku uniju su višestruke. Primjeri su veliki pad nezaposlenosti i rast BDP-a od čak 6%. Također, uvođenje eura doprinijet će ekonomskoj stabilnosti. Otvoren je pristup europskim fondovima u kojima je na raspolaganju preko 10 milijardi eura, a prijavom na natjecanje već su ostvareni razni projekti u Hrvatskoj. Najbolji primjer uspješnog natjecanja je IRI projekt navodnjavanja, ali ne smijemo zaboraviti ni turističku valorizaciju kanala Svetoga Ante u Šibeniku. U Europskoj uniji posebna se pažnja posvećuje mladima. Program Erasmus Plus omogućuje razmjenu i obrazovanje od Španjolske do Finske, trenutno za oko 10.000 hrvatskih studenata. Od početka pregovora emisija ugljikovog dioksida pala je za 28%, dok je udio električne energije iz alternativnih izvora porastao za 5%. Sa svime ovime na uvidu vidimo da samo zajedno možemo dalje u budućnost kakvu sanjamo.